Mi smo zagrebački kolektiv Hrana, a ne oružje, skupina ljudi koji imaju zajedničku ideju promicanja svijesti građana o tome na što se troši svjetsko bogatstvo i kako se hrana baca bez razloga. Mi želimo svojim primjerom ukazati, svojim jednostavnim primjerom, kako se to može riješiti. Mi skupljamo hranu koja je odbačena i kuhamo je kao simbolični čin borbe protiv oružja i naoružavanja, ratova i gladi u svijetu. Dakle, hrana na oružje postoji od 80-ih nastala u Americi. Jedan od najbrže rastućih kolektiva u svijetu. U Hrvatskoj su krenule akcije 2002. Pa je bila mala pauza, pa su sad recimo prije 2006. su opet krenule redovne akcije. Također, zalažemo se za vegetarijansku prehranu kao neku alternativu sadašnjem stanju nekakve agresivne mesne industrije i njezine ekološke i moralne neprihvatljivosti. Hrana, a ne oružje, anarhistička udruga, potpuno nenasilna organizacija, i anarhistička je utoliko što se na neki način zaobilazi regularne kanale i direktnom akcijom ostvaruje svoj cilj. Hrana, a ne oružje nije humanitarna udruga, to je striktno politička priča, jer za razliku od ostalih humanitarnih udruga, mi izlazimo, mi radimo neku direktnu akciju, mi izlazimo na ulice i želimo pokazati samim primjerom, dakle konkretnim primjerom o čemu se radi. Svaki dan se proizvodi hrane i više nego dovoljno za sve ljude na svijetu. Opet neki su gladni, neki jedu kod care. Hrana je bila super, jako lijepo, da se dovoljno neko sjetio. Ne znam točno što radite, ali recimo hrana, ne oružje, je super stvar. Pak hrana za sve, nema oružja. Malo utopično za sad, ali možda jednog dana tako bude.